Dobar vam večer, poštovane gledateljice i gledatelje Laudato televizije, slušateljice i slušatelji Bitno.net podcasta. Moje ime je Anto Mikić i sve vas srdačno pozdravljam na početku još jednog našeg druženja. Vjerujem da je do većine od vas na ovaj ili na onaj način dospjela riječ sinoda ili kroz neku vijest ili kroz neku emisiju na nekom vjerskom programu ili portalu. Imamo sinodalni put, sinodalni hod, imamo sinodu koja je u Zagrebačkoj nadbiskupiji relativno nedavno održana. Pa kako bismo se možda malo bolje pokušali orijentirati u svim tim sinodama koje su nas zapljusnule zadnjih godina, premda do prije 10 godina rijetko koji vjernik ili obični vjernik u široj javnosti je bio suočen s tim terminom. Ja sam večeras u goste pozvao tajnika druge sinode Zagrebačke, prečasnog Denisa Barića, znači izvanrednog profesora na Katoličkom bogoslovnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Veličasni Denis, dobrodošli, ili evo kolega Barić, dobrodošli u Bitno.net podcast i program Laudato televizije. Hvala vam lijepa na pozivu. Evo, prije nego se uhvatimo u koštac s tom drugom sinodom Zagrebačke nadbiskupije, čiji plod ili jedan od plodova, barem od ovih vidljivih, imamo i ovdje ispred vas na stolu. Možda jedno ovako opće pitanje, što bi to imala biti sinoda ili što ne bi trebala biti sinoda? Vjerujem da do naših slušatelja i gledatelja dolaze i ove neke vijesti, ne znam, sa sinodalnog puta u Njemačkoj, koje su pomalo kontroverzne, pa se oni možda pitaju ili to sinoda, ili nas i to isto tako u Hrvatskoj očekuje ili ne. Dakle, evo, kratko, kako vi sad nakon par godina iskustva suživota sa sinodom, kako vi razumijete taj termin i kako bismo ga mi trebali razumijeti, odnosno s čime ga možda ne bismo trebali poistovjećivati? Evo, u uvodu ste sami bili istaknuli da se unazad nekoliko godina susrećemo često s uporabom pojma sinoda, sinodski put, sinodski hod, pa bi čovjek onako na prvu pomislio da je po pitanju sinode sve više manje jasno, da nema nikakvih nepoznanica. Ali uvijek se sjećam jednog svog starijeg kolege profesora koji je znao reći: i kad ti je sve poznato, nikada ništa nemoj pretpostavljati. Pa tako i valjda u tom smjeru ide i vaše pitanje, kad je sinoda posrijedi. Rekao bih da je sinoda na neki način sinonim za zajedništvo, za zajednički put, za zajednički hod. I kada govorimo o sinodi u jednoj mjesnoj crkvi, u jednoj krajevnoj crkvi, u jednoj biskupiji, odnosno nadbiskupiji, onda sinoda označava zajednički hod svih vjernika dotične biskupije, odnosno nadbiskupije, a oni se sastaju, hode zajedno tim putem kako bi kao savjetodavni glas mjesnoga biskupa pomogli biskupu u vođenju nadbiskupijske, odnosno biskupijske zajednice koja mu je povjerena. U tom smislu je i sazvana druga sinoda Zagrebačke nadbiskupije kako bismo na trenutak zastali, kako bismo se upoznali s Zagrebačkom nadbiskupijom, s njezinom bogatom dugostoljetnom poviješću, ali kako bismo i s obzirom na neke konkretne događaje koji su se dogodili u njezinoj prošlosti, imajući pred sobom prvu nadbiskupijsku sinodu koja je održana 1925. godine, kako bismo vidjeli što se u međuvremenu dogodilo i što je to potrebno donijeti, a da bi navedena nadbiskupija u vremenu u kojemu živi, u kojemu djeluje, donijela plodove za budući život nadbiskupije. Govoreći o tom zajedničkom hodu, o zajedničkom putu, valja imati pred sobom činjenicu da je posrijedi jedna crkvena stvarnost gdje se na tom zajedničkom putu osluškuje. Uči se slušati i čuti drugoga. Dijalogizira se. I upravo u tome i jest bogatstvo sinode, gdje u tom zajedništvu, u tom osluškivanju, u tom dijalogiziranju
vidi se i upoznaje što bolje jedna mjesna crkva i onda se na temelju tog zajedničkog dijaloga, na temelju tog zajedničkog puta donose neke smjernice, pravila za život te biskupije u budućnosti. Kad kažete što sinoda ne bi trebala biti, sinoda kao crkvena stvarnost ne bi trebala biti parlament. Ne bi trebala biti neki debatni klub u kojemu se pregovaranjem, nadglasavanjem dolazi do nečega što je bitno za život u budućnosti. Nego da pače, osluškujući, čuvši drugoga, dijalogizirajući s drugim, uvažavajući mišljenje drugoga, upoznajemo više i sebe, ali i crkvu kojoj pripadamo i na taj način u zajedništvu donose se neke odluke koje su bitne za život jedne mjesne crkve u budućnosti. Da, moram priznati, evo meni je povod za ovu emisiju bio to kad sam vidio da na sad zadnjih nekoliko tjedana mjeseci na ovim dekanatskim susretima sa svećenicima vi dijelite ovu knjigu, ove odluke, zaključke, odnosno izjave i zaključke druge sinode zagrebačke. I to mi je nekako ovako zazvonilo. Dakle, postoji neka potreba da se sadržaj te knjige iskomunicira. Sinoda u Zagrebu, odnosno u Zagrebačkoj nadbiskupiji, dosta je dugo trajala, ali ona je u onom užem smislu te riječi održana je prije 5-6 godina od 2016. do 2018. A nakon toga je došla inicijativa i za ovu sinodu na razini opće crkve, koja je isto tako u tijeku. I sad me zanima kakva je i postoji li neka međuveza između ove zagrebačke sinode, barem u obliku ili u metodologiji kojom se provodi s ovom sinodom opće crkve u kojoj se isto tako i Hrvatska, dakako, odnosno biskupije i nadbiskupije iz Hrvatske su se u nju uključile. Da li se u Zagrebu onda provodi sad trenutno i ta sinoda na razini opće crkve ili je ovom sinodom rečeno što se imalo reći po pitanju prijedloga različitih crkvenih aktera, običnih vjernika, redovnika, službenika, aktivnijih vjernika, laika i koga sve već ne, u smislu prijedloga za poboljšanje unutar crkvenog života. Možete nešto o tom suživotu jedne i druge sinode progovorite? Ovim pitanjem ukazali ste između ostaloga i na polivalentnost samog pojma sinode. Dakle, razlikujemo sinodu na biskupijskoj razini. To je takozvana biskupijska sinoda, kao što je bila i naša zagrebačka. Ali razlikujemo i takozvanu opću sinodu, sinodu koja se održava na univerzalnoj razini. Valja reći da ta opća sinoda svoje početke ima u biskupskoj sinodi. Naime, kao što biskupijska sinoda jest savjetodavni glas mjesnom biskupu u jednoj biskupiji, tako je i biskupska sinoda skup biskupa Katoličke crkve koji savjetuju rimskog prvosvećenika, papu, kako što bolje voditi, obnašati Petrovu službu danas u crkvi. Međutim, ta biskupska sinoda doživjela je određene transformacije tijekom povijesti, napose nakon Drugog Vatikanskog koncila, pa do današnjih dana ono najsvježije jest 2018. godina kada je izdana konstitucija Episcopalis Communio gdje je Papa Franjo na neki način mogu reći transformirao institut biskupske sinode utoliko što je uključio širi vjernički puk u tu biskupsku odnosno opću sinodu želeći na taj način pokazati da od svih vjernika želi čuti, želi biti savjetovan kako što bolje vršiti Petrovu službu u ovom vremenu danas. I u tom smislu govorimo o biskupijskoj sinodi i govorimo o općoj sinodi. Ova posljednja opća sinoda, kao što je poznato, sazvana je
2021. godine i ona zapravo jest sinoda o sinodalnosti, gdje na neki način progovara o zajedništvu, o sudioništvu i o poslanju svih vjernika u crkvi. I tu papa zapravo želi čuti čitavu crkvu, što mu ona ima reći, ne samo po pitanju kako vršiti Petrovu službu što bolje danas, nego kojim smjerom crkva danas treba kročiti, ostajući ipak vjerna nauku Isusa Krista. I gledajući taj poziv pape Franje 2021. godine, s obzirom na to da valja imati pred sobom i činjenicu da se navedena opća sinoda odvija na tri razine. Prva razina je diecezanska, druga razina je kontinentalna i treća razina je univerzalna. Mi smo sada u toj drugoj fazi kontinentalnoj, ali na partikularnoj razini Zagrebačka nadbiskupija se uključila u tu opću sinodu na način da smo mi iskoristili velik dio onih predsinodskih rasprava pripremajući drugu sinodu Zagrebačke nadbiskupije, ali i sama zasjedanja sinode i uvidjeli što u našoj mjesnoj crkvi jest krucijalno, goruće i što bismo onda mogli podastrijeti kao naš doprinos općoj sinodi. I tada smo to sve skupa iz naše nadbiskupije poslali Hrvatskoj biskupskoj konferenciji, koja je onda objedinila iz svih biskupija, odnosno nadbiskupija, izvješća i poslala generalnom tajništvu biskupske sinode u Rimu. I to je zapravo na neki način nama i bio poticaj, s obzirom da u toj uputi o održavanju sinode o sinodalnosti se ističe, evo ga, u nekim krajevima, u nekim mjesnim crkvama su trenutno u tijeku biskupijske sinode. Te crkve su pozvane, ističe se u navedenom dokumentu, da kreativno usklade sinodske procese koji su u tijeku s aktualnom fazom opće univerzalne sinode. I u tom smjeru smo i mi djelovali u Zagrebačkoj biskupiji. Ko zna, možda i ova na razini cijele Hrvatske, odnosno biskupija iz Hrvatske, isto tako doživi ovakvo izdanje u nekoj ovakvoj knjizi. Možda bi i vas mogli zadužiti za uredništvo za takve knjige, kad već imate iskustva. Ja se inače sjećam kad je ta druga sinoda Zagrebačke nadbiskupije sazvana. To je bilo pred više od 20 godina, najavljena, bolje rečeno. 2002. godine. 2002. Znam da mi je veći dio ovog djelovanja na ovaj ili na onaj način unutar crkve prošao u svijesti da se tu u Zagrebu događa neka sinoda. Da, događa neka sinoda. I sad velim, evo, 2002. je najavljena, 2018. su zaključena zasjedanja, sad je izašla knjiga. Dakle, 20 godina nekog zaokruženog procesa. Neki kažu možda je to malo i predugo trajalo sve skupa. Ja se osobito sjećam da je taj osjećaj da to predugo traje vladao i za vrijeme predsinodskih rasprava. I one su godinama prikupljane i u smislu građe. I sad je li onda u tom kontekstu, a vi u ovoj knjizi negdje se navodi, ne sjećam se više na kojoj stranici, ne bih onda to mogao sad onako znanstveno citirati, kao sinoda još nije gotova, ne? Kao ona tek sad počinje zapravo implementacijom ovih zaključaka, izjava i oživotvorenjem toga svega što je tamo u tim silnim interakcijama dogovarano. Onda bismo valjda sinodu mogli isto nekako shvatiti ne kao događaj, nego kao proces, kao nešto što zapravo nikad i ne može biti gotovo. Jer i druga sinoda Zagrebačke, onda nadbiskupije, nešto što će sad trajno obilježavati život Zagrebačke crkve. Pa evo, s obzirom na ono što smo i prije bili istaknuli, s obzirom na sve učestaliju uporabu pojma sinode danas u crkvi, ja bih čak i rekao da nekako sve više gledam crkvu kao sinodu, odnosno sinodu kao crkvu. Jer naime, mi sada, kao što ste sami bili istaknuli,
Donijeli smo zaključke druge sinode Zagrebačke nadbiskupije. Zagrebački nadbiskup kardinal Bozanić predao ih je Božjem narodu. I sada je potrebno te zaključke živjeti. Oni trebaju postati dijelom našega života. I po našem provođenju navedenih zaključaka mi zapravo vidimo koliko smo mi sinodalni. Koliko smo mi usvojili taj zajednički put, koliko smo mi bili uspješni na tom sinodalnom putu, jer ukoliko se to neće dogoditi, onda ostaje navedena knjiga mrtvo slovo na papiru. Ovdje ću malo, moram priznat, ja sam isto sudjelovao u izradi nekih crkvenih dokumenata, naravno na savjetovano i kao dio većih dakle, skupina koji su davali neke svoje prijedloge. I moram priznati da se to kod nas u crkvi inače zna dogoditi. Da neki dokument na kojemu se dugo i dosta ozbiljno radi, na kraju kad bude objavljen, nikoga ni na što zapravo više ne obvezuje. Kao da on postane, kao da njegovo izdavanje postane samo sebi svrha. Sad u tom kontekstu, mene zanima, može li neki vjernik, a vjernicima je, to ćete i kasnije moći sami reći, dostupan ovaj sadržaj i online, može li neki vjernik u nekoj župi Zagrebačke nadbiskupije uzeti ovu knjigu zainteresirano i početi čitati i onda unutra nađe neku zgodnu preporuku? Konkretnu, unutra ima, inače moram vam reći, cijenjeni gledatelji i slušatelji, jako konkretnih stvari o kojima je možda i netko od vas na trenutke razmišljao, ali nije ih nikad izrekao ili nije ih na ovaj način formulirao. Padaju mi na pamet neke ovako konkretne prijedlozi. Recimo, da se unutar njihove župe ustanovi biblijska skupina, jer bi on rado nečemu takvomu sudjelovao, čita doma sam Bibliju, rado bi da to može podijeliti s nekim drugim, da mu neki poznavatelj Biblije jedanput mjesečno ili u nekoj drugom dinamikom dolazi u župu i da vjernici raspravljaju evo, o biblijskim sadržajima. Ili, ne znam, još konkretnije, vidi pred crkvom ima mjesta gdje bi se mogla napraviti rampa za invalide, a on ima invalidnog, dakle, ukućanina sa poteškoćama u kretanju. Može li on doći svom župniku i reći, oče župniče, nemojte se ljutiti, ali druga sinoda Zagrebačke nadbiskupije je predložila da mi prilagodimo prostore naših crkvenih objekata i pristupu invalidima, odnosno ljudima s invaliditetom. Ja vas lijepo molim da postupite po uputi iz ove knjige koju vam evo tu donosim. Dakle, koliko je, možda malo, čini se kao da malo karikiram, ali jako sam ozbiljan u ovom što govorim. Koliko je obvezujuće ovo što u ovim zaključcima i u ovim izjavama nalazimo? Koliko bi to i naši svećenici, župnici trebali shvatiti kao jednu ipak smjerokaz u svom budućem upravljanju i pastoralnom djelovanju? Pa, izjave i odluke druge sinode Zagrebačke nadbiskupije su partikularno pravo u Zagrebačkoj nadbiskupiji. Dakle, kao što nas kao vjernike obvezuje zakonik kanonskog prava na razini sveopće crkve i on vrijedi za katoličku crkvu u čitavome svijetu, tako izjave i odluke druge sinode Zagrebačke nadbiskupije su partikularno krajevno pravo koje obvezuje vjernike Zagrebačke nadbiskupije. I tu je stvar jasna. Kad vi kažete, evo ga, tražiti, zahtijevati, netko od vjernika traži, može to biti i moliti, zahtjeva. Može to biti i moliti, da. Evo ga, onda taj glagol tražiti, zahtijevati, pa čak i nekako mi ne ide mi nekako uz sinodski hod. Ne ide mi nekako uz sinodski proces. Jer sinoda, bio sam rekao, je nešto što podrazumijeva zajedništvo. Jer ako se kaže tražiti, zahtijevati, kao da to treba netko drugi, a ja tu ne moram ništa. Nego ja bih bio više za to da, evo ga, u jednoj župi Zagrebačke nadbiskupije vjernik laik dođe i kaže, evo, ja sam to pročitao, što bi smo mi zajedno mogli učiniti da u našoj Zagrebačkoj nadbiskupiji, odnosno u našoj župi Zagrebačke nadbiskupije, postoji biblijska skupina ukoliko ista ne postoji.
Ja se kao vjernik vama, župniče, dajem na raspolaganje. Ja sam to pročitao. Želim zajedno s vama pomoći vam da mi oformimo navedenu biblijsku skupinu. To je onda taj sinodski proces, sinodski hod, gdje ja kao vjernik pokazujem da ne samo netko drugi mora zato što ja to tražim, nego mi smo zajednički do toga došli, mi smo uvidjeli Župnik, u našoj župnoj zajednici da bi to trebalo. Kaže... I onda u tom smislu ja čitam, evo ga, kod tog vjernika, laika, jednu suodgovornost za tu župnu zajednicu. Ja isto. Jer župna zajednica nije samo župnik. Župna zajednica kaže, nije samo časna znate što, sestra. Znate što, ma ne trebamo nama te novotarije, ne? Što ćemo sad s tim? A čujte, to nije novotarija, nijedan župnik s obzirom na to da je svećenik u župi gdje jest ponajprije kateheta i liturg i voditelj zajednice koja mu je povjerena. To ni u kom slučaju nije, kada govorimo o biblijskoj skupini, neka novotarija. Dapače, to je nasušna potreba koja na neki način širi moje vidike kao vjerniku i koja mi omogućuje da se bolje, više susretnem s riječju Božijom, sa življenjem riječi Božje u svakodnevnom životu i da mi ta riječ Božja posredstvom biblijske skupine pomogne da uistinu ta riječ Božja bude duhovna hrana za moj svakodnevni život. Da, vidim, lijepo vi lijepo prikazujete ideale kršćanskog suživota, ali ponekad ti ideali u praksi možda nisu zaživjeli do kraja. Pa čujte, možda, to vam kažem, isto da. Ovisi koji puta, da. Pazite, ovo je uistinu stvarnost i ovo je naš život, ali ovdje zapravo pokazujemo da smo itekako potrebni odgoja u našim župnim zajednicama za neke ciljeve, za neke ideale koji ne služe samima sebi. Nego ti ciljevi, ti ideali su tu poradi toga da bi navedena župna zajednica bila prepoznatljiva i da bi ta župna zajednica donosila plodove koji su potrebni i koji su tu za suvremenog čovjeka danas. Inače, kad ste rekli ono pitanje uključivanja i svi smo pozvani zapravo dati svoj doprinos, barem kad je riječ o ovoj sinodi i o Zagrebačkoj nadbiskupiji, svi koji u njoj živimo, svi koji participiramo po krštenju dakle, u katoličkoj crkvi, onda primjećujem kako u mnogim od ovih odluka uistinu se očekuje veliki angažman i poziva se na veliki angažman i otvara se veliki prostor daljnjeg djelovanja, šireg djelovanja, intenzivnijeg suživota sa župnom i biskupijskom zajednicom. Evo, samo nekoliko primjera mi pada na pamet. Ovdje se poziva primjerice na uspostavu kateheza, odnosno, nazovimo to tako kolokvijalno, vjeronauka za različite dobi, ne samo za ovu djecu koja se i mlade koje se pripremaju za sakramente, nego i za odrasle i za starije. Ili, ne znam, poziva se tu na uključenje stručnih znanja koja vjernici imaju, bilo na području arhitekture ili povijesti umjetnosti, u osmišljavanju novih liturgijskih prostora, odnosno uključivanja u radne skupine koje će se time baviti. I to mi se uistinu čini važnim, da je svačija struka i znanje i dakle, svačiji potencijal može biti ispunjen i u njegovoj crkvenoj sredini, njegovoj crkvenoj zajednici. Ali mi se nameće ipak pitanje samo po sebi, hoće li se, dakle, kako se kani pridobiti sve te ljude i sve te vjernike koji do jučer nisu baš bili najaktivniji, da se sad ipak uključe, da sudjeluju na tom vjeronauku ili ako imaju znanja, da se uključe u njegovu organizaciju i provedbu. Neću sad ići na temu financija jer pročitao sam u ovom dokumentu da treba više polagati pozornosti volonterstvu kao isto jednoj pozitivnoj osobini nego pitanju za nekakav honorar. Ali možemo i u tom kontekstu imati barem negdje u primisli i tu materijalnu potporu
koja je potrebna za neke od tih projekata koje sam spomenuo. Dakle, kako se ili kako bi po vašem sudu bilo najbolje motivirati vjernike da se više uključe u taj život crkve na terenu? Pa opet ću se vratiti župnoj zajednici, koja je nukleos vjerničkog života pojedinog vjernika. Kad govorite o tome kako pridobiti, ja tu jako apeliram, polazeći od samoga sebe, na svećenika koji vodi određenu župnu zajednicu, predvodnik je župne zajednice i koliko je navedeni svećenik inovativan, kreativan u dolaženju do svih onih koji se trebaju angažirati u župnoj zajednici i dati svoj doprinos. Kada govorite o katehezi, opet ću se vratiti na svećenika koji je u župnoj zajednici prvi kateheta i koji pred sobom ne gleda samo djecu i mlade, odnosno pripravnike za sakramente prve pričesti ili sakramenta potvrde, nego gleda svekoliku vjerničku zajednicu. On je kateheta svima. I katehezu vrši na mnogostruke načine. I tu dakako treba biti, on je onaj koji najbolje poznaje svoju župnu zajednicu, često puta znam reći najbolje poznaje antropogene i sociogene uvjete u svojoj župnoj zajednici. Sad smo već na području vašeg užeg znanstvenog interesa. I on na neki način najbolje zna tko su njegovi vjernici, koji su afiniteti vjernika u njegovoj župnoj zajednici i na taj način se može dati čitavoj vjerničkoj zajednici kad je kateheza u pitanju. Kada govorite o nekim drugim stručnjacima koji su vezani uz neka područja i mogu dati svoj doprinos rastu župne zajednice ili rastu nadbiskupijske zajednice, pa mi imamo velik broj institucija koje se tu daju i koje se još više mogu dati. Evo ga, jedan od plodova druge sinode Zagrebačke nadbiskupije je i nadbiskupijski pastoralni institut, koji je između ostaloga jedna formacijska institucija koja provodi u djelo danas mnoge programe formacije za one koji su, recimo, župni suradnici. U tom smislu, ako kažem da je župnik prvi kateheta u župnoj zajednici, to ne znači da nitko drugi župniku ne može biti od pomoći kad je kateheza u pitanju. Tu vidim nadbiskupijski pastoralni institut koji uvelike može pripomoći u formaciji budućih kateheta, ali isto tako vidim naš Katolički bogoslovni fakultet, odnosno Institut religijskih znanosti, koji na diplomskoj razini ima jednu užu specijalizaciju, a to je pastoralno-katehetska specijalizacija, odnosno pastoralno-katehetski modul, koji, rekao bih, jako dobro odgovara pozivu Pape Franje s obzirom na ustanovljenje službe kateheta danas u crkvi. Dakle, mi mehanizme imamo tu, mi ne moramo izmišljati ništa novo, samo je sada potrebno navedene potrebe kanalizirati kako bismo uistinu dobili ljude koji će pomoći da župna zajednica, da nadbiskupijska zajednica uistinu donese plodove koje zahtijeva druga sinoda Zagrebačke nadbiskupije. Drago mi je da ste spomenuli taj nadbiskupski pastoralni institut. Meni se čini da mi koji evo, s vremena na vrijeme u njega svratimo po ovom ili po onom poslu, najčešće okupljeni oko nekog događaja, neke promocije, neke knjige, nekog susreta, stručnog skupa, simpozija. Unutra se uistinu puno toga događa. Nismo do kraja ni svjesni koliki je to blagoslov zapravo. Ne, imati jedno mjesto na kojemu kad dođeš znaš da ćeš sresti ljude bliske sebi ili različite po svojim znanjima i vještinama, ali koje ipak okuplja neka zajednička ideja i neka zajednička ljubav prema evo, crkvi i crkvenim događanjima. I sami ste rekli kako je zapravo taj institut jedan od plodova ove sinode. Možda
posredni ili pa možda čak i neposredni. Možete li nam još poneki od, ako vam ovaj čas pada na pamet, dakle što je zapravo ta sinoda, druga sinoda Zagrebačke na biskupije već sad promijenila u životu ili unaprijedila u životu Zagrebačke nadbiskupije i možda, evo, što biste priželjkivali da u barem ovo kraće vrijeme koje je pred nama, da se isto tako dogodi kao pozitivni iskorak u životu crkve na tragu ovih zaključaka i događanja vezanih u sinodu? Pa vjerujem da svatko tko imalo poznaje Zagrebačku nadbiskupiju, a napose vjernici Zagrebačke nadbiskupije, mogu posvjedočiti da se od sazivanja druge sinode Zagrebačke nadbiskupije do danas objavljenih zaključaka druge sinode, puno toga u Zagrebačkoj nadbiskupiji dogodilo i promijenilo. Ja ću krenut, vi ste isto spomenuli ovdje, predsinodske rasprave u zajednicama vjernika. Pa samim time da su vjernici pojedinih skupina u župama razgovarali o nekim pitanjima za koja su smatrali da oni uopće nisu pozvani o njima govoriti. Odlučit će neko drugi, to je bio stari mentalitet. Tako je, tako je, odlučit će netko drugi. Samim time već se puno toga promijenilo, jedna otvorenost, jedan dijalog u Zagrebačkoj nadbiskupiji. Evo ga, crkva ne može bez nas, vjernika, laika. Crkva nas pita. Crkva se želi ravnati nekim našim usmjerenjima. Mi smo crkvi bitni. Već tu imate priliku vidjeti jednu otvorenost Zagrebačke nadbiskupije prema svim dionicima crkve Zagrebačke. Spomenuo sam, evo ga, plod druge sinode Zagrebačke nadbiskupije je jedna ustanova, nadbiskupijska, nadbiskupijski pastoralni institut, gdje je uistinu on, rekao bih, srce nadbiskupije u smislu nema nekog većeg događaja koji se u nadbiskupiji događa, a da ne bi izravno ili neizravno bio povezan s nadbiskupijskim pastoralnim institutom. Onda spomenut ću Hrvatsko katoličko sveučilište koje je osnovano i koje je zapravo također došlo od poticaja predsinodskih rasprava i želje vjernika za osnivanjem jednog takvog sveučilišta. Onda spomenut ću također intenzivan rad s mladima, odnosno pastoral mladih, koji je doživio jednu jako, jako veliku uzlaznu putanju. Imamo pred sobom, evo ga, dom Svetog Martina u Malom Lošinju, kojega je Zagrebačka nadbiskupija upravo namijenila za mlade, odnosno za formaciju animatora mladih u Zagrebačkoj nadbiskupiji. Tu onda u župnim zajednicama imate priliku vidjeti široku lepezu župnih medijskih suradnika koji su se upravo zahvaljujući i nadbiskupijskom pastoralnom institutu formirali. Oni su zapravo danas velika pomoć župnicima, svećenicima u objavljivanju svega onoga što je na polju komunikacije, što se dogodilo u navedenoj župnoj zajednici. S time da ja bih onda i u tom smislu i zaključio, jedna decentralizacija Zagrebačke nadbiskupije se dogodila gdje ja danas mogu vidjeti, ali i svatko dobronamjeran, da Zagrebačka nadbiskupija nije usredotočena samo na Zagreb i na župe Zagrebačke nadbiskupije, nego uistinu je danas blagodat čitati, vidjeti što se sve to događa u Zagrebačkoj nadbiskupiji, u župama Zagrebačke nadbiskupije, ali i u pojedinim zajednicama u Zagrebačkoj nadbiskupiji. To je bogatstvo crkve. To je bogatstvo nadbiskupije i to su velike novosti koje su se dogodile zahvaljujući upravo drugoj sinodi Zagrebačke nadbiskupije. I sami ste spomenuli kako su mnogi u tome sudjelovali od predsinodskih rasprava do objave ovih zaključaka. Imate li neke podatke o tome koliko mnogi, ne? Dakle, koliko je ljudi bilo uključeno u sve te rasprave? Mislim, naravno, znate koliko je bilo na samoj sinodi, ali
Koliko se ljudi ukupno po nekim vašim procjenama okupilo oko ovog događaja, odnosno oko ovog projekta? Pa mi smo sve skupa, kad čovjek sad ide gledat u našoj arhivi od samih početaka pa do sada, pa mi smo negdje prikupili oko 6099 zapisnika iz predsinodskih rasprava. Ali morate imati pred sobom činjenicu da taj zapisnik se ne odnosi na jednu osobu, nego se odnosi na neku zajednicu, na neku skupinu, i u tim prijedlozima koji su došli na tajništvo sinode nije bio jedan prijedlog, nego u jednom zapisniku nailazili ste na 5, na 10, na 20 prijedloga koji su bili dovedeni na vidjelo i formulirani u tom zapisniku i predani tajništvu sinode. Tako da je to jedan veliki broj, jedan veliki mehanizam i jedna velika blagodat na temelju koje se je moglo vidjeti u kojem smjeru vjernici Zagrebačke nadbiskupije svekoliki Božji puk želi da nadbiskupija u budućnosti ide. I da kako na temelju tih zapisnika koji su došli u tajništvo sinode, nakon toga su se radile i te tematske skupine, objedinjavali su se prijedlozi, formirale su se neke tematske skupine, neka tematska područja, i na temelju svega toga napravljen je i radni dokument druge sinode Zagrebačke nadbiskupije, koji je, kao što mu i samo ime kaže, bio radni materijal, polazište za sinodsku skupštinu, za sinodska zasjedanja od 2016. do 2018. godine. Dakle, na temelju tog radnog dokumenta svaki član sinode je mogao intervenirati s obzirom na određeno tematsko područje kojemu je pojedino sinodsko zasjedanje bilo posvećeno. Sad mi pada na pamet, u uvodu sam spomenuo kako postoje različite sinode. Jedna od onih koje, barem preko vijesti koje nam iz te zemlje dolaze, vjerojatno plijene interes, barem dijela naših vjernika, to je taj sinodski put u Njemačkoj. I neki zaključci s te, nazovimo je, sinode, koji barem jednom, ja bih se usudio reći, većem dijelu vjernika u Hrvatskoj ne izgledaju opravdani ili ne izgledaju provedivi ili ne izgledaju korisni u kontekstu, dakle, crkvenoga nauka. Je li među ovim prijedlozima koji su do vas dolazili s područja Zagrebačke nadbiskupije isto bilo nekih radikalnih zahtjeva u tom smislu, radikalnih prijedloga koji na kraju nisu usvojeni, jer je procijenjeno da oni nisu u duhu nekog sensus fidei, ne, na području Zagrebačke nadbiskupije. Dakle, moram priznati, nisam čitao sve te zapisnike, pa onda pitam vas ovako iz jedne znatiželje, ima li takvih zahtjeva, primjerice za, evo, ređenjem oženjenih muškaraca ili ređenjem žena ili blagoslovom, dakle, LGBT parova, što su sve, evo, otvoreni zahtjevi koji dolaze s Njemačke sinode, je li nečega na tom tragu ili jednako radikalnoga na nekom drugom području bilo i među prijedlozima vjernika Zagrebačke nadbiskupije? Takvi prijedlozi radikalne naravi nisu mi poznati, osim što je često znalo doći do izražaja, evo ga, uloga žene u crkvi, veća prisutnost žene u crkvi na nekim vodećim pozicijama u crkvi, imajući pred sobom Zagrebačku nadbiskupiju. Jedino u tom smislu su išli neki predsinodski prijedlozi, ali mislim da Zagrebačka nadbiskupija, njoj nije potrebna sinoda da bi u tom smislu vidjela kolika je važnost žene danas u crkvi i kolika je blagodat imati ženu u crkvi u nekim vodećim službama. To na kraju krajeva imamo prilike vidjeti i na nadbiskupskom duhovnom stolu, gdje uistinu lijepi broj žena radi u navedenoj instituciji i uistinu doprinosi onome što crkva jest, a to je zajednica svih
koji svatko na temelju, pri čemu svatko na temelju svojih darova, na temelju svojih karizmi, na temelju svojih talenata može doprinijeti i obogatiti navedenu crkvu. Dobro, Bogu hvala. Dakle, i kad gledate Katolički bogoslovni fakultet, također imate priliku vidjeti velik broj žena koje danas predaju na različitim katedrama i time zapravo daju jedno lijepo svjedočanstvo raznolikosti i službi i poziva. Da, htio sam reći Bogu hvala već, pa barem od kad ja aktivnije pratim crkvu unatrag 20-30 zadnjih godina, to uistinu nije novost. Uistinu u svim crkvenim institucijama ravnopravno i po broju i po uvažavanju njihovih stručnih i drugih kompetencija sudjeluju i žene i to mi se ne čini uopće ni na koji način radikalnim u smislu da je već zapravo manje više svijest o tomu ne samo porasla, nego je uvelike jedan takav opravdani zahtjev za i potreba za većim uključivanjem žena već i ostvarena. Evo, ja dolazim s područja komunikacija i Bitonet je portal, pa me zanima, kanite li još na neke načine promovirati sadržaj ove knjige, za kojega ja ovako barem osobno procjenjujem da je uistinu dragocjen, važan i može biti nadahnjujući i za crkveni život na različitim razinama Zagrebačke i ne samo Zagrebačke, na biskupije. Ako malo pogledamo sadržaj ove knjige, ona je pa primjenjiva na crkvu u cijelom hrvatskom narodu, realno uzevši, premda naravno zbog nekog crkvenog prava, kako ste rekli, postala je dijelom partikularnog prava naše nadbiskupije, ali vjerujem da i u Dubrovniku ili Đakovu isto tako u ovoj knjizi mogu naći nadahnjujućih poticaja i misli. Dakle, imate li kakvih planova oko komunikacije ove knjige, evo, odnosno bolje sada, rečeno njenih sadržaja? Mi smo sada prvotno željeli upoznati sve svećenike Zagrebačke nadbiskupije tijekom svetog vremena korizme s navedenim izjavama i odlukama. Budući da opet se vraćam na svećenika u župnoj zajednici je onaj koji je zadužen za, između ostaloga, rast u vjeri vjerničke zajednice i vjerujem da će svaki svećenik na način koji je njemu prihvatljiv, na način koji je njemu moguć, upoznati svoju vjerničku zajednicu s navedenim izjavama i odlukama druge sinode Zagrebačke nadbiskupije. Mi smo se prošli tjedan susreli također s vjernicima laicima koji su bili članovi druge sinode Zagrebačke nadbiskupije i oni kao obiteljski ljudi žive u svojim obiteljima. Vjerujem da će obitelji upoznati s navedenim izjavama i odlukama, ali oni su isto članovi župne zajednice. Oni su članovi nekih zajednica u župama, bilo da su članovi župnog pastoralnog, ekonomskog vijeća, molitvene zajednice ili nekih drugih zajednica i vjerujem da će oni također iznaći načina biti na pomoć župniku u svojoj župnoj zajednici i pomoći u predstavljanju navedenih izjava i odluka. Mi smo kao tajništvo druge sinode Zagrebačke nadbiskupije otvoreni za svaku vrstu predstavljanja, kao što je i ova vaša emisija večeras. Premda nije došla na poticaj. Dakle, nije bilo nekakva reklama, nego u istinu naša inicijativa. Da, ali bih također rekao opet apelirajući na inovativnost i kreativnost svećenika, evo ga, u nekim župnim zajednicama se održavaju i takozvane korizmene tribine. Mene je nekoliko svećenika bilo pozvano da budem gost na navedenoj korizmenoj tribini i da u toj župnoj zajednici svim zainteresiranima predstavim izjave i odluke druge sinode Zagrebačke nadbiskupije. Isto neki svećenici, kolege su me bili zamolili, pa evo, ja bih htio organizirati susret sa župnim pastoralnim vijećem, sa župnim ekonomskim vijećem, budući da su to moji najbliži suradnici, pa bih te lijepo zamolio, možeš li mi pomoć oko predstavljanja. Evo, zašto ne? To su ti valjda različiti putovi. Valjda nećete morati osobno u svaku župu i na svako pastoralno vijeće. Evo ga, Belim, župnik je tu onaj koji je zadužen
za između ostaloga rast u vjeri povjerene mu zajednice i mislim da je on najbolji predstavljač navedenih izjava i odluka u župnoj zajednici. Da, uvodno sam spomenuo sad, dakle to predstavljate i sami ste to sad podsjetili na to župnicima, odnosno svećenicima na tim dekanatskim susretima. Kako su oni reagirali onako na prvu, na sadržaj ove knjige? Postoji uvijek opasnost da kod ponekog svećenika ponešto iz ovoga bude doživljeno kao dodatan teret u smislu pa već imam tih svojih pastoralnih obveza i bez nekih novih ideja, jedva stižem i ovo što imam, sam sam ili dakle, pokrivam čak i dvije župe u pojedinim dijelovima nadbiskupije, sprovodi vjenčanja, redoviti pastoral, pa nemojte me sad još i dakle, s nekim novim idejama, jer ne fali meni ideja, nego mi fali vremena. Kako općenito gledate na, ili ako biste mogli sažeti neke od dosadašnjih reakcija, jesu li uglavnom pozitivne i očekujete li da će ove odluke i ovi prijedlozi i sugestije, čega sve već unutra nema, naići na dobar prijem? Pa ovo što vi kažete, to je naša stvarnost. Između ostaloga i u Zagrebačkoj nadbiskupiji, gdje se u nekim župama osjeća da je svećenik uistinu preopterećen. Ali ja se uvijek vraćam na ono što sam već nekoliko puta tijekom emisije bio spomenuo. Nema preče službe jednom svećeniku u župi doli da je on kateheta i liturg. Može netko biti puno stručniji od mene u administraciji, u župi. Može biti netko puno stručniji od mene u nekim ekonomskim pitanjima, u nekim građevinskim stvarima. Ja u tome nisam stručnjak. Što želim reći? Želim reći da su mnogi svećenici glede navedenoga dobro, pozitivno reagirali u smislu što u navedenim izjavama i odlukama druge sinode vide jedno olakšanje. U kojem smislu olakšanje? Sada ako me netko nešto pita, imam se na nešto pozvati. Ova knjiga između ostaloga teži ujednačavanju pastorala i pastoralnog djelovanja u Zagrebačkoj nadbiskupiji. Jer možemo tu i tamo naići na praksu, to je ovako, ovdje je to ovako, tamo sam čuo da je drugačije. Ovdje sada imam na jednome mjestu sve ono što je potrebno unutar pastoralnog djelovanja Zagrebačke nadbiskupije. Imam se na što pozvati. I u tom smislu mi se čini da ova knjiga Druge sinode Zagrebačke nadbiskupije nije nikakav dodatni posao. Ona ne donosi radikalno nove stvari koje sam ja pozvan činiti, uvesti, napraviti, nego ona možda ono što je postojeće i što je potrebno da bi župna zajednica imala, da bi bila župna zajednica, više usustavljuje i omogućuje mi široku lepezu župnih suradnika gdje ja mogu vidjeti na temelju toga što poznajem župnu zajednicu, poznajem kompetencije župljana u određenom području, mogu mi biti od pomoći u nekim stvarima u kojima ja možda nisam toliki stručnjak kao što su oni. Evo za sam kraj, možda već smo došli pomalo pri kraju ove emisije, gdje se vjernici mogu, gdje ovo mogu nabaviti, odnosno gdje se mogu upoznati sa sadržajem ove knjige? Dakle, vjernici ovu knjigu mogu nabaviti u nakladničkoj kući Glas Koncila na Zagrebačkom Kaptolu, budući da je Glas Koncila kao nakladnička kuća sunakladnik, to je Kaptol broj 8, a i vjerujem da će im župnici u njihovim zajednicama omogućiti, pogotovo onima koji su aktivni u župnoj zajednici, nabavljanje navedene knjige po popustu također u Glasu Koncila.
Dobro, ja vam, prečasni Denis, najljepše zahvaljujem što ste se odazvali ovom mom pozivu. Čini mi se čak i rado odazvali. Čini se da ste i sami uočili kako i ovakvo medijsko predstavljanje i tog posla i tog sretnog kraja, tog pothvata isto tako doprinosi i uspjehu u provedbi te druge sinode Zagrebačke, do koje vam je, vjerujem, više nego nekom prosjeku više stalo jer ste u nju više uložili godina svog života i svojih napora. Pa evo, zahvaljujem u ime naših gledatelja i slušatelja što ste neke zanimljive uvide i informacije o toj drugoj sinodi podijelili s njima. Hvala vama na pozivu još jedan puta i hvala vam što ste smatrali shodnim da i ova emisija bude svojevrsno evangelizacijsko mjesto koje će pomoći da druga sinoda Zagrebačke nadbiskupije, odnosno izjave i odluke, dođu do što većeg broja ljudi i da pronađu dobronamjernog čitatelja i onoga koji će provoditi u djelo navedene izjave i odluke. Hvala i vama, poštovane gledateljice i gledatelji. Moj večerašnji gost je bio prečasni Denis Barić, tajnik druge sinode Zagrebačke nadbiskupije, kako sam uvodno spomenuo, i izvanredni profesor na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu. Moje ime je Anto Mikić, vaš idući domaćin u Bitno.net podcastu. Za dva tjedna bit će moj kolega Ivo Džeba. Dakako, ostanite i dalje u programu Laudato televizije.